Hvala Isuse Marije, dobro večer, dragi gledateljice, dragi gledatelji. Večeras imamo jednu, bit ću slobodan reći, vruću temu u ovo posljednje vrijeme. To je pričest, podjela pričesti, odnosno primanje pričesti na jezik ili na usta, odnosno na dlan i na ruku, koja je na društvenim mrežama prerasla čak u prave male ratove. Ljudi su se toliko oko toga svadili i bunili. Naime, kao što znate, zbog ovih protopandemijskih mjera koje su uvedene u crkvu, već na samom početku upute su bile da se pričest više ne prima na jezik, odnosno da se ne podjeljuje na jezik i na usta, nego da se daje samo na ruku. S nama je večeras naš večerašnji gost u studiju, fra Tomislav, glavni gvardijan samostana Svetoga Duha sa Zagrebačkog Svetoga Duha. Hvala si Marija, poštovanje, dobrodošli. Uvijek je, hvala. Jeste li pratili vi te rasprave na Facebooku, društvenim mrežama oko pričesti, odnosno kako ste doživjeli? Trebam reći, pa nešto sam pratio i na tim društvenim mrežama, ali mogu reći da pratim i na terenu i u našim crkvama, jer evo, mi sam služim u jednoj crkvi, pa se onda na svakodnevnoj bazi susrećem s našim vjernicima koji žele primiti pričest na jezik, neki žele primiti na ruku, dakle na dlan, treći klečeći na jezik, tako da ima tu dosta varijanti gdje vjernici pristupaju da bi primili sveto tajstvo, pa onda imate onih koji dođu sa svojom djecom na pričest, pa onda od vas traže da djetetu križić na čelu načinite, tako da se u svakodnevnim tim susretima s našim vjernicima susrećem s tom problematikom za koju sada spominjete da je izazvala svojevrsni mali liturgijski rat. Upravo tako da, međutim, mjere sada propisuju dakle isključivo na dlan. Dakle, tako je. Ima li vjernika koji traže da ih ipak pričestite na usta? Dakle, neki inzistiraju, treba to reći, i to uporni su u tome. No, mi se ipak u crkvi katoličkoj držimo onoga da je Euharistija najveći izraz zajedništva, vjerničke zajednice, onda vjere, ljubavi, odanosti, prije svega poniznosti, a iznad svega poslušnosti. I onda na tragu toga mi slušamo svoje pastire koji sigurno su itekako dobro promislili što i kako treba učiniti i savjetovali su da zbog specifičnih odnosa koji jesu sada da treba pričest primiti na ruku, što ni u najmanjem ne umanjuje svetost samog svetotajstva, odnosno živog Krista kojeg prima pod prilikama kruha. U čemu je zapravo razlika? Obje su varijante, obje su mogućnosti dopuštene. Tako je. Crkva ima svoju tradiciju, dakle i taj svoj liturgijski razvoj od prvih vremena pa onda do 9. stoljeća kad se sveta pričest primala u ruku, onda zbog opasnosti od obeščašćenja kasnije je uvedena praksa da se sveto tajstvo prima na jezik. Od drugog Vatikanskog koncila, a opet ne svugdje, niti u svim dijelovima crkve, dopušteno je primiti sveto tajstvo na ruku prema prosudbi pokrajinske crkve, odnosno biskupskih konferencija koje odlučuju o tome. I mislim da je tu stav jasan i da bi vjernici upravo i na tragu toga trebali pokazivati jedan posluh, prvo zajednici, crkvi, jer se ovdje ništa dogmatski ne mijenja. To je vrlo bitno naglasiti. Tu govorimo o disciplini crkvenoj koja je podležna promjenama i ona ništa ne umanjuje vrijednost svete pričesti koju primamo. Da li tu se upravo postavljaju pitanja tko je u krivu, tko je u pravu? Odnosno, jedni na druge gledaju kao na one koji su zastranili, ajmo to tako reći. Gledajte, argument jedan je taj da je crkva njegovala tradiciju, evo skoro 10 stoljeća, da se sveta pričest primala na jezik. Ali onda bismo se mogli tom argumentacijom voditi i dalje, pa ćemo reći, počet ćemo se baviti liturgijskom arheologijom, koja govori da, ne znam, u zadnjih 10 stoljeća smo radili ovako i to je bilo ispravno. Prije toga bila su isto tako neka stoljeća, pa ćemo se spomenuti Cirila Aleksandrijskog 4. stoljeća, što je on sve govorio, da pričest treba primati između ostalog na ruke, da je moguće primati na ruke, pa ćemo doći do posljednje večere, gdje su isto tako apostoli primili, recimo to tako, pričest u ruke. I onda sad možemo se pitati čemu ćemo dati vjeru. Mislim da iza svega toga stoji nešto drugo, a to da je čovjek sam, kao vjernik sam, da nije na čistu sam sa sobom,
i da liturgiju koristi kao poligon da bi napadao svoga brata u vjeri i to je u biti bojno polje u doslovnom smislu riječi, a vjerojatno u njemu nešto tinja. Bilo da je to nezadovoljstvo ili neki drugi razlog, ne želi ga imenovati niti kod sebe, niti kod drugoga, nego onda uzima recimo liturgiju, da li ćemo kaditi ovako, da li ćemo pričest dijeliti ovako ili uprimati ovako, kako ćemo škropiti, kako ćemo se križati. Tako da evo, to su sve simptomi prije svega jednog neriješenog odnosa kod pojedinca u srcu, a što se crkve kao cjeline tiče, tu su stvari posve jasne. Radi li se možda u takvim stvarima, neću reći niti za jednu grupaciju, niti za drugu, da se radi o svojevrsnoj duhovnoj nezrelosti, ajmo je tako nazvati možda, ili nedovoljno izgrađenosti, pa čak i možda i neinformiranosti? Pa i to bi isto mogao biti slučaj, ali mislim da je onaj temeljan razlog ili bit je posluh. Dakle, i gledanje na zajedništvo. To sve što se sada stvara, govori, radi, to sve rastaće crkvenu zajednicu i onda i na ono što je po samoj biti jasno, postaje sumnja. I onda da su ljudi dezorijentirani, pitaju se koga treba slušati, tko ima pravo, pa mislim da treba oce slušati, a to su biskupi i ja vjerujem ako itko ima taj senzus, osjećaj prema crkvi, da je tome sve u biti jasno. Da, čak sam čuo u samoj crkvi od nekih vjernika i pročitano u društvenim mrežama da su neki u onoj prvoj fazi, dakle još dok su mise bile dopuštene, ali su uvedene ove mjere, dakle da nema korištenja blagoslovljene vode, dakle da se priča s prima na ruke i da nema pružanja mira, tad su rekli radije ću sjediti u klupi i ne želim primiti pričest na ruke nego na usta. Ili neki sad u ovoj situaciji kad su mise napokon dopuštene s narodom kažu ne, ja ću i dalje ostati pred televizorom i duhovno se pričestiti nego ikada primiti da. Tijelo Hristovo na ruku. To je pokazatelj da je tvrdoglavost jako veliki problem i da se netko ne da poučiti. Netko može držati do principa i principi su dobri, no treba se uvijek pitati što je istina i na kojoj strani je istina. Ako netko smatra da je bolje ostati kod kuće, sjediti preko televizije, pratiti svetu misu, da iz tvrdoglavosti principa neće se ustati, primiti sveto tajstvo, usuđujem se reći, on se stavlja iznad svetog. Pa ja mislim da bi sve trebalo prodati i dati za tu cijenu neprocjenjivoga da se možeš pričestiti. Jer onda je sve ostalo, evo ja ću se usuditi ovako reći, najobičnije durenje i pokazivanje nekome nešto gdje ne treba ništa pokazivati. Dakle, došli smo čuti riječ Božju, došli smo se pričestiti. To nas je privuklo da budemo u jednoj zajednici. I sad reći ko uvrijeđeno dijete, ja to neću, to smatram doista djetinjastim i neozbiljnim. Imamo na telefonskoj liniji našeg večerašnjeg gosta, profesora Pažina. Halo, dobro večer, hvala Isus i Marija, čujemo li se, profesore? Dobro večer, Isus i Marija. Drago nam je da ste s nama. Vi ste upravo nedavno objavili jedan tekst na ovu temu koji je također pridonio razumijevanju cijeloga problema. Što ste zapravo htjeli objasniti u njemu? Ušli ste malo i u povijest, ali i u sadašnjost. Koja je bila vaša temeljna poruka? Pa, temeljna poruka je sljedeća. A treba poznavati povijest. Naime, kada se prepiremo o nekim novim stvarima u liturgiji, onda se može steći dojam da su neke stvari novotarija, a zapravo su jako stare. Tako je zapravo recimo pitanje pričesti na ruku ili na jezik. Povijesno govori da to je dakle nedvojbeno, to sigurno to se zna, to je zapisano, tek negdje oko 1000. godine je se počela dijeliti pričest na jezik. Nije toga bila samo na ruku, to se učinjeni, to je tako bilo. Kada budemo mrviti zločesti, kažemo oni koji jako zagovaraju pričest na jezik, to su modernisti. A oni koji zagovaraju na ruku, to su konzervativci. Povijesno govoreći, razumijete. A ja bih zapravo rekao nešto što je tu važnije. A to je poštovanje. Vidite, mi poštovanje izražavamo gestama. Ovisi kakve su. Naprimjer, u mojoj kući se roditeljima, djedu i baki puno poštovanja govorilo ti. Moj prijatelj i kolega, učenik, kaže da je on roditelj mu je govorio vi. Poštovanje prema ocu i majici ne ovisi o vi ili ti,
poštovanja imaš ili nemaš. Isto je stvar za pričesti. Neko će s puno poštovanja primiti pričest na ruku, neki drugi na jezik. Dakle, radi se o gesti koju neko doživljava. To je dakle poštovanje. A treće, baš kolega malo prije spominjao, mislim da nije nevažno. Radi se o poslušnosti. Ako dakle službena crkvena vlast daje mogućnost da se pričestimo na jezik ili na ruku, stojeći ili klečeći, onda treba poštovati tu odluku i poštovati odluku vjernika koji se želi pričestiti ovako ili onako. A ja bih samo spomenuo možda težak primjer. Dakle, vrlo cijenjeni sveti Pio iz Petrčine je u svoje vrijeme bio oklevetan do te mjere da mu je bilo zabranjeno u službenih vlasti, dakle kongregacije iz Rima, slaviti misu s pukom. On je to ponizno prihvatio. Bio je oklevetan, ali prihvatio. To je dakle odluka službene vlasti u crkvi, to prihvatio. Prema tome, ja bih rekao da je poslušnost i poniznost temelj svetosti. Prema tome, ako moj biskup kaže tako, ja ću to prihvatiti. A usput rečeno, naravno da biskupi imaju vlast odrediti ovako i onako. Kad sam ja u svoje vrijeme bio u Rimu, bilo je dakle određeno, papa Ivan Pavao II. Odredio da se u bazilici Svetoga Petra zbog zloporaba, crkva je velika, dolaze mnogi ljudi, pričest smije dijeliti samo na jezik. To je njegova odluka, to se poštuje. Danas su biskupi smatrali da je dobro i korisno i važno da u ovom vremenu pričest bude dijeljena samo na ruku. A što god mi o tome mislili, oni su tako odredili, dakle, poniznosti, poštovanja nam treba. Ja svojim vjernicima često kažem, možda je strogo, da je poniznost temelj svetosti, a oholost temelj onoga drugoga. Da, ovo što ste spomenuli, primjer iz Bazilike Svetoga Petra, vrijedi na primjer i za Međugorje. Tamo se upravo zbog toga, dakle zbog te opasnosti da dođe do zloporabe, pričest prima isključivo na usta. Recite mi što propisuju liturgijska pravila? Vi kao liturgičar dobro ih poznate. Koja su pravila kojih se vjernici moraju držati? Dakle, pravilo je, kada ne govorimo od korone i tako dalje. Dakle, vjernici imaju pravo, kaže dakle opća uredba Rimskog misala, se pričestiti stojeći ili klečeći, kako već biskupi odrede, na ruku ili na jezik. Dakle, to je njihova volja. I koji puta bude neprilika što neki svećenici inzistiraju na ovome ili onome obliku, ali mislim da to ne bi bilo u redu. Kaže sveti Pavao, ne preko onoga što je propisano. Ako je propis da može na ruku, neka bude na ruku. Ako je propis da može na jezik, onda neka bude na jezik. Dakle, može jedno drugo. Prema tome, crkveni propisi u Hrvatskoj dopuštaju jedno i drugo. Dakle, naši su biskupi još 1969. godine zatražili dopuštenje od kongregacije iz Rima da se kod nas nije dijeliti pričest na ruku i dobili su to dopuštenje. Dakle, dokument je postoji zapisan. Razumijete? Taj dokument je citiran, čini mi se, na 8. stranici sada važećih Hrvatskog misala. Postoji još jedna dimenzija koju se moglo vidjeti u ovim raspravama ili prepirkama, kako ih god ih nazvali, a to su privatne objave. Dakle, citiraju se neke privatne objave kao argumenti da se pričast mora primati na ovaj ili na onaj način. Kako vi na to gledate? Pa, prvo, crkva kaže da nismo dužni vjerovati privatnim objavama, možemo, ali ja nipošto ne želim vjerovati privatnim objavama koji se protive službenim crkvenim, dakle, vlastima. To, ja bih rekao, nije od Duha Svetoga. To je znak zapravo da je nekakva kriva privatna objava. Ja mogu razumjeti da netko ima nadahnuće Duha Svetoga da se on sam osobno tako pričešćuje, ali da to nameće drugima kao volju Božju, to je smiješno. Na primjer, meni osobno je vrlo simpatično i drago vidjeti, rijedak je slučaj, ali neki ljudi žele primiti pričest klečeći i na jezik s puno pobožnosti. To treba poštovati. Ali da to nametnemo svima,
Evo, baš taj slučaj, znači, došla je gospođa i pitala mi, smiri se ona tako početi, ja sam rekao, naravno da možeš, ali pazi, nemoj zbog toga misliti da si bolja, pobožna od drugih. Kaže, ne, onda u redu, može. Što biste preporučili, evo, za kraj, dakle, u ovim raspravama i jednoj i drugoj strani koje vode ovako dosta žestoke polemike oko toga, dakle, iz vaše pozicije profesora liturgije? Pa ja sam je profesor i župnik i znadem, dakle, da je duh Boži tamo gdje je sloga. I ja bih vam rekao da valja poštovati i jedne i druge. Ne nametati svoje mišljenje. Ja često citiram onaj slučaj iz Poslanice Korinčanima koji Pavao govori da posebi, imate onu priču, se smije blagovati meso koje je prije toga žrtvovano idolima zato što idoli ne postoje. Prema tome, meso je meso, ako je jeste na tržnici, kupi, jedi, hvala ti Bože. Ali, kaže on, ako to moga brata sablažnjava, ja iz poštovanja prema njemu neću to blagovati. To znači ljubav, razumijevanje, dobrohotnost je temeljno. Dok neko za bilo koju stvar se jako zainati, da ne budem previše strog, pitam se ima li tu duha Božjega, znate. Pogotovo kad ta moja tvrdnja, ta moja žestina je protiv crkvene vlasti i službenih crkvenih stavova. Možemo akademski raspravljati. Ja mogu kazati da mislim ovo ili ono, ali nametati, osuđivati ljude koji drugačije misle, pa ne bi bilo dobro i nije dobro. Još jedna stvar, dakle, vodila se isto rasprava oko toga može li se, dakle, preko hostije zaraziti, odnosno preko blagoslovljene vode. U Italiji umrlo više od 100 svećenika. Kako vi gledate na tu raspravu koja je bila oko toga? Pa ja mislim da je to malo nategnuto i da je to, pa neko bi čak malo izločesto. Da se netko zarazi preko hostije, mislim da ne, čisto medicinski govoreći. Što se tiče blagoslovljene vode, pa dobro, to bi možda i mogli, to nam nije bitno, ali preko hostija to doista ne vjerujem ako je svećenik oprao ruke i ako, dakle, se drži tih nekih mjera, dakle, stvarno ne. I mislim da do te mjere se bojati nema potrebe. Ja se pomalo pridržavam da su to možda neki pomalo zločesti koji veliku slugoću žele baš u crkvi provoditi, a na nekim drugim mjestima ne. Mislim da da to nije slučaj, da ne bi trebalo biti problem. Da ne bi trebalo biti problem. Hvala vam najljepše na vašem gostovanju večeras u našoj emisiji. Nadamo se da će našim gledateljima, evo, i razgovor s vama i ovi savjeti koji ste dali pomoći. Hvala puno. Hvala vama i vama i svim vašim dragim gledateljima. Srdačan pozdrav, živjeli. Fratomislave, imamo i svojevrstan sad mali problem u crkvi, dakle, vjernici koji se nisu pričašćivali na ruku, oni često puta ne znaju ni kako zapravo staviti ruke, u koji položaj. Dakle, tu isto postoje neka pravila ponašanja. Dakle, što učiniti? Svakako, i dok nismo došli u te žustre rasprave, mi svećenici kad dijelimo pričest, vjerujte, nemali broj puta se oznojimo. Zašto? Oznojimo se upravo zbog toga kad vidimo kako nam vjernici pristupaju k svetoj pričesti. Bilo da je to na jezik, bilo da je to na ruke. Kad vjernik krene u redu na svetu pričest, onda svakako želi iskazati svoje poštovanje, pa onda može kleknuti prije nego će primiti sveto tajstvo. Onda bi uvijek bilo uputno, recimo, ako želi već kleknuti, da klekne malo ranije. Dakle, da još ima jedno dva vjernika ispred sebe, pa da lijepo klekne, da ne zaustavlja to pričešćivanje koje traje i na takav način iskaže poštovanje svetoj pričesti i onda primi svetu hostiju na jezik ili ju primi na ruke. Ali na ruke kad ju prima, onda bi morao biti oslobođen svega suvišnoga, da ne nosi svoje dijete, da ne nosi kišobran, da ne vuče jednu torbu, kaput preko ruke i tako dalje, i da lijepo otvori dlan svoje ruke, da li lijeve ili desne. Nećemo sad ulaziti u semantiku toga koja je ruka bolja, koja više vrijedi, koja ne vrijedi, ovisno o tome, ali ako pružamo lijevu ruku, da ćemo u nju primiti sve to tajstvo, da ćemo ju ispružiti lijepo. Ispod nje stavit ćemo dlan desne
ruke i tako primiti sveto tajstvo. I odmah po primanju sveto tajstva s desnom rukom ćemo primiti i približiti sveto tajstvo svojim ustima i blagovati tijelo Kristovo. Time pazeći da na dlanu nije ostala niti jedna čestica od hostije. Možda jedan od jačih argumenata naših vjernika koji govore da bi trebalo primati sveto tajstvo na jezik, upravo je to. Rasipanje čestica, jer i u najmanjoj čestici vjerujemo da se nalazi cijeli Krist. Prema tome, kad sam rekao da se znojimo, jer primjećujemo da neki dolaze nepoučeni i onda čim prime hostiju, stave usta, okrenu ruku i odlaze dalje, a evidentno je bilo da su čestice ostale na dlanu. Dakle, trebalo bi hostiju odmah konzumirati pred svećenikom i obratiti pozornost da li je nešto od čestica ostalo na dlanu. I naravno, ne kleknuti nakon primanja svetotajstva, jer mi smo tada postali živi tabernakul, živo svetohranište koje nosi to svetotajstvo dalje. Dakle, nema potrebe još jedanput kleknuti, pa se prekrižiti. Da, tu također ima razno raznih praksi. Dakle, vidimo da se neki ljudi dodatno križaju ili kleče odom. Dakle, je li to nužno? Znade se kako se pristupa i uredbe o tome govore. Vrlo jednostavno možemo pokleknuti prije, jer svećenik na koncu konca i sam pred pričašćivanje vlasti to klekne da bi iskazao počast živome Bogu prisutnom u kruhu i u vinu koje je postalo tijelo i krv Kristova. Tako i vjernik isto može, ali bilo bi dobro da malo ranije to učini. Jeste li se susreli nekada sa zlouporabom? Dakle, da je netko, ja sam čuo od nekih svećenika, dakle, da je bilo vjernika pod navodnicima koji bi došli, primili svetu pričašću ili na ruku, ali neki i usta ispljunuli je kasnije da bi je zloporabili. Nažalost, više puta. I to baš kad su bili veći skupovi vjernika. Jer onda je i gužva i tako, onda se koristi ta zgoda. Ne bi li se otuđilo sve to tajstvo. Ali evo, nekako tijekom svoje službe naučio sam pratiti, pa nikad neću dati sljedećem sve to tajstvo dok nisam vidio da li je hostija konzumirana. Primijetio sam, kažem, više puta to, onda bi sam pošao za tom osobom i opomenuo je rekavši ili vratite svetu pričest ili je konzumirajte odmah ispred mene. A obrazloženja su bila razno razna, da su nosili, ne znam, susjedima, pa je onda i znalo biti i drugih nekih stvari koje ne bih čak ni spominjao. Možda se pozivaju na ovu arheologiju koju ste spomenuli, ne. Da se nosila, nekada se liturgija nosila kući. Dakle, Euharistija se nosila kući pa se pričešćivalo. Dakle, preko tjedna. Tako da, ali ovo su, nažalost, ružne stvari bile. Imamo jedan snimljeni razgovor, jedan prilog. Ja sam danas razgovarao sa velečasnim Markom Tilošancem upravo dakle, o tome. Oni su tradicionalisti, možemo i tako nazvati. I budući da na tradicionalan način predkoncilski slave Euharistiju, inzistiraju dakle, na pričesti na jezik, na usta i klečanjem. Evo, poslušajte što smo doznali od njega. Hvaljen Isus i Marija, velečasni Marko. Dobrodošli u emisiju Izdvojeno Laudato televizije. Evo, htjeli bismo čuti i vas, zašto je kod vas praksa, dakle, pričesti isključivo na jezik i klečeći? Možete li nam malo objasniti? Da, u tradicionalnom rimskom obredu sveta pričest podijeljuje se klečeći i na jezik, zato što je to najdostojanstveniji stav u kome pričesnik pristupa da bi primio svetu Euharistiju. S klečećim stavom on izražava stav klanjanja u kome prima Euharistijskog gospodina, a priča se podijeljuje na jezik zato da bi se izbjegla svaka mogućnost obešćašćenja presvete Euharistije. Opasnost koja definitivno postoji ako se priča podijeljuje na ruku, zato što čestice mogu ostati na ruci i na taj način može doći do obešćašćenja i svetogrđa. Sveto se izbjegava evo, kada se podijeljuje na jezik i prilikom podjeljivanja svete Euharistije ministar drži pliticu koja sprečava
znači pad čestica i evo na taj način se na primjereno podijelje sveta pričest. Da vas pitam onda kako funkcionirate sada u ovom korona vremenu, budući da je preporuka isključivo pričesti na dlan? Da, na našim misama se i dalje podijeljuje pričest na jezik. Tu se sad navode higijenski razlozi koji bi bili prikladniji da se pričest podijeljuje na ruku, međutim ti argumenti ne stoje, zato što ako svećenik pravilno podijeli svetu pričest na jezik, onda se izbjegava svaki kontakt s svećenikovih prstiju i pričesnikova jezika. Znači, pričesnik treba dobro otvoriti usta, malo ispružiti jezik i tu onda ne dolazi do kontakta, a to se vrlo lako može dogoditi ako se podijeljuje na ruku. Znači, zapravo bi onda podjeljivanje pričesti na jezik bio više higijenski način podjeljivanja pričesti. Jasno. Hvala vam najljepša na sudjelovanju u našoj emisiji i želimo vam svako dobro. Evo, Fratomislave, da vas baš pitam oko ovog detalja. Vi ste, imate veliko pastoralno iskustvo. Dogodi li se nekada da dotaknete svojim prstima jeziko ili usnice kad opičešu? Dakle, da li to je moguće? Ne? Kako ne? I koliko puta isto tako, jer dok pričest traje i moja ruka se giba, isto tako i taj dotični svojom glavom pomiče se lijevo i desno, nestabilan je možda na nogama i onda dođe, svako toliko dođe da dodirnete usta, dođe netko da vam jezikom dodirne prste, onda ih idete obrisati, ubrus koji imate i onda nastavljate pričešćivati dalje. Isto kao što se da kako događa da i pri pričešćivanju na ruku dotaknete dlan druge osobe. Velim, to je neminovno. Koliko god se čovjek trudio da ne ostvari taj kontakt, on će se dogoditi. Tako da tu nekog apsolutne mogućnosti za nedodiranje doista nema. Ne postoji. Ja. Javljaju nam se naši gledatelji preko Facebooka, pa bih pročitao nekoliko reakcija. Gospođa Vinka kaže, osobno nema razloga uopće raspravljati o istome. I jedan i drugi način nije protiv kanonskog zakona. Ja uvijek primam pričest na ruku. Mislim da treba duboko znati koga primamo u svetoj pričesti, a nikako način. Tko je uvijek čitao vjerski tisak, pita se zašto uopće rasprava o tome. Praktičnog vjernika zanima čisto srce za Isusa. Gledateljica Ljubica kaže, naši voditelji i gosti, daj nam inspiraciju svojom vjerom za bolji i ljepši sutrašnji dan. Amen, molitva je lijek za dušu, zato molite i samo molite i vjerujte. Gledateljica Antica veli, bespredmetno se žeste ljudi. Ovo što smo mi na neki način konstatirali, pa je bitno da nam donose Isusa svećenici, bila ruka ili usta, naše tijelo su i ruka i usta. Evo, gledatelj Ivan kaže, gost je rekao da smo dužni provjeriti je li ostala neka čestica na dlanu, kako to da nije rekao što učiniti ako primijetimo da je ostala neka čestica na rukama. Evo, pitanje za vas, Fratomislave. Evo, ja kad se pričešćujem, a svaki put se pričešćujem s rukom svojom, dakle ja sve to tajstvo primam pred pričešćivanje, ako sam eventualno u koncelebraciji sa ostalim svećenicima, ja ću primiti sve to tajstvo na svoj dlan. Dakle, neće mi ga svećenik dati u usta i na dlan. I onda kad konzumiram hostiju, pomno promotrim da li nešto ima i onda to ili sa kažiprstom svoje ruke pokupim ako znam da neću više pričešćivati nikoga. Ali ako tome slučaj nije, onda posišem, da tako kažem, napravim vakum jedan i onda te čestice u sebe unesem i onda sam siguran da nemam ništa na dlanu i onda sam posve miran. Napravili smo i malu anketu među našim vjernicima, pa ćemo je pogledati. Dakle, kolegica je pitala ljude kako prakticiraju primati svetu pričest, pa da vidimo što su nam odgovorili. Na koji način prakticirate pričest? Na jezik, na ruke ili oboje i zašto?
Pa prije nego je bila ova korona kriza, onda sam primala na jezik. Međutim, zbog ove situacije poslušna sam biskupima i primam na ruke pričest. Pa na jezik jer, ne znam, imam što da mislim, meni osobnije od prve pričesti, ja i opet manje ja diram i manje kontakta međusobno. Pa meni je bolje na ruku jer sam tako navikla od prve pričesti i jednostavno sam tako nastavila i to mi je ušlo u naviku. Na ruke. Zašto? Pa evo, u poslušnosti kako crkva odredila i stožer, pa u poslušnosti tako i postupam. Prakticiram više na ruke, tako mi je, a u naviku mi je to, da kažem, prešlo tako. Na usta, a sad na ruku, evo, zato što, a nekako mi je, zašto nisu moje ruke svetije od svećenika. Zato bih htio, najviše volim na usta. Pa inače na usta, na jezik, ali evo, sad prilikom svih ovih situacija, na ruke, evo, čisto iz poslušnosti, ali evo, moj srce uvijek otvoreno gospodinu. Pa kad sam išao na prvu pričest, nas učili na ruku, u međuvremenu sam prešao na usta, sad me ovo vratilo natrag na ruke, ne, kao nekad. Zašto? Pa zbog preporuke stožera i biskupske konferencije, tako je određeno, ne. Pa tokom sad ove karantene prakticiram na ruke, ali inače na ustima. Zašto? Pa ne znam, tako sam jednostavno naučen i to mi je nekako prešlo, mogu reći, u naviku. Zanimljivo, primijetio sam dva pojma koja su koristili naši vjernici. Dakle, to je navika. Dakle, ljudi rade nešto što su naučili, naviknuti su. A jedna stvar za ovo vrijeme je poslušnost. Pa mislim da je vjernik i osjećaj vjernika je neprevarljiv. Crkva je to tako uvijek govorila i tu ne vidim ništa sporno jer navike koje imaju, one su dobre. Tako da evo, tu nemam ništa za predometnuti. Treba ih pohvaliti sve. Mislim da je to ispravan stav i ispravno gledanje. Oni su ljudi mirni, to se vidi. Oni se ne žeste, njima nije do rata. Bitno im je da prime svetu pričast. Jasno. Na liniji je naš redoviti gost srijedom, naš duhovni komentator srijedom, Frajozo Zovko. Frajozo, hvala Isus i Marija, dobra večer. Navijeke i dobra večer. Pratite li vi ove rasprave, odnosno kako vi doživljavate ovu dilemu pričesti na jezik i na dlan kroz vašu dugogodišnju svećeničku praksu? Pratim. I ta situacija pokazuje jedno teško stanje naše crkve. Niko nema sumnje da nije Isus prisutan u presvetom sakramentu. Već govor je, dakle, o nama. Način na koji ja dolazim pred moga Boga. Često puta zaboravljam ovo što je tako lijepo Fratomislav, a kao i Zvonko, profesor, protumačili stvarno prelijepo, vrijedno, što trebamo naučiti. Ali to očituje nas i naše granice, da se mi ne trudimo dati hvalu Bogu. Da se mi ne trudimo biti čistoga srca. Da se ne trudimo biti hram u koji će doći Bog, koji je čist, koji je svet, koji je svemoguć. Već kao da je moj jezik ispred mog drugog dijela, tijela poput dlana i ruke, dakle moje čišći, sveti, to sam ja. To sam ja. Jer ja moram biti svet, trudit se. Ne samo da nemam grešne ruke, moram se čuvati da nema ni grešnu misao, ni grešan jezik. A napose didahe, recimo najstariji spis prve crkve, kaže, ako netko mrzi, u mržnji je s bližnjim svojim, on ne smije ići na pričest. Nemojte ići na pričest. Ili, na primjer, kad govori sveti Ivan Krizostom, veli, ali vrlo, vrlo moćno, snažno. Ja dižem glas, kaže on, i vapim, molim i zaklinjem da se ovom svetom stolu, to jest oltaru i pričesti, ne primit ćemo
okaljanom savješću. Tako približavanje se neće moći nazvati priče, pa da tisuću puta veli on dotaknemo tijelo Isusovo. Dotaknemo ga. Tijelo gospodinovo, to je osuda, to je muka, a to nije dakle spasenje. Ja dižem glas i vapim, molim i zaklinjem da se u svetom stolu ne primićemo takvi. Mi znamo u liturgiji svetog Ivana za Toustog prije pričesti okreće se đakon, odnosno svećenik, ali sveto svetima. Dakle, to se radi o Bogu, o Božjem čudu, ljubavi. Kad je Bog odlučio biti Euharistija, Isus, dakle u komadu kruha, pričesti, ko blaguje moje tijelo i pije moju krv, ostaje u meni i ja u njemu. I Isus kaže blagovati, ne kaže kako ćemo uzeti, već blagovati je važno. I sad taj način, blagujem li ja srcem, blagujem ja živom vjerom, blagujem ja s poniznošću, što je rekao Zvonko, što je temelj, ili ja dolazim pokazati svoju frizuru, ili ja dolazim pokazati svoju novu uniformu, svoje novo odijelo i nešto tako. Motivirani smo često puta i napastovani da se svašta dogodi pa pričeća. Tako Satana je izlupotrijebio i sad koronavirus i odluku naših biskupa, odnosno pape i cijelog svijeta, da izbjegnemo bolest. Evo recimo danas je umro biskup jedan u Engleskoj. Ne zato što je star, već zato što je dodirnuo bolesnog čovjeka. Pozdravio ga, a nije znao da je bolestan. Zato je crkva odlučila nemoj umrijeti zato i zbog tog, već ćemo pripaziti i sačuvati život jedan drugom. Ali ovdje je naglasak da ništa nema uzvišenije od Euharistije. Kad bi Bog nešto imao dragocjenje, onda bi on to dao svojima, kaže sveti Avnjanej koji je zaštitnik Euharistije. Ili recimo sveti Paškal, naš Franjevac koji je zaštitnik Euharistije, također koji nije bio ni svećenik. On bi meo hodnike samostanske i u trenutku kad bi se želio doći pred Isusa, pusti metu, otrči pred tabernakul, prostre se pred Isusa i kaže mu suzama: Isuse, nemoj zaboraviti, ja te ljubim. Tvoj paškal te voli. Mi moramo gajiti u sebi jedan odnos prema Isusu i tada ćemo imati jedan odnos prema bližnjima. Pa ćemo moliti kad ljudi se prišćešću i zahvaljivati jer su postali živi hramovi, živi tabernakuli, postali su žive monstrance. Držimo i nosimo Isusa, idemo kući. Našim gradom će proći Isus u svakoj našem srcu, duši, tijelu, životu. Moliti da nam pođe za rukom, da zlo se povuče pred tom vojskom, dakle vjernika, Isusove djece, Božje djece, štovatelja Euharistije. Euharistija zahtjeva od nas da budemo sveti, da budemo neporočni, da rastemo u toj svetosti. Jer sveti Ivan ponovno dodaje, kad bi stvarno razumjeli svetu misu, mi bi morali umrijeti od radosti. Kad bi razumjeli što znači kad kaže svećenik tijelo Kristovo, dakle ovo je živi Bog, onaj koji je rođen u Betlehemu, onaj koji je držao sveti Josip u svojim rukama u Nazaretu, s kojim je radio 30 godina i boravio, taj svetac neka nas uči u poniznosti i to jednoj skrovitosti, biti maleni da Bog raste, da Bog bude velik. Jer naš Bog je velik. Euharistija je korijen crkve. Crkva slavi Euharistiju i živi od nje. Ona nas ujedinjuje sve da smo jedno tijelo Kristovo. Ona nas posvećuje. Ona uzima, mi dakle dajemo na oltar, sjedinjujemo s Isusom svoje boli, svoje suze, svoje križeve, svoje patnje. I sve to kad svećenik moli i ispružene ruke ima, nad oltarom i našom molitvom posvećuje. Mi se sjedinjimo s Bogom i na koncu primamo ga u svoju dušu koja je čeznula cijelu misu
dođi gospodine Isuse, čekam te. Dakle, ono što se dogodilo baš upravo u Kani ili bilo na kojem drugom mjestu, Isus slavi s nama, Isus jede s nama, dakle Isus živi s nama. I kad je u Apokalipsi rekao stojim na vratima i kucam, mi moramo biti svjesni. Što to znači? Ko mi otvori, kaže Isus, vrata, ja ću ući k njemu i večerati s njim. Ako mu otvorimo, dakle, svoje srce, on dolazi k nama. Ako mu čujemo i prepoznamo glas i otvorimo dušu svoju, on dolazi s nama. Mi ćemo ga blagovati i ostaće s nama. I to je ta svetkovina tijela Kristova. Mi i gospodin smo jedno. On se sjedinje s nama, odnosno mi s njim. I mi ne činimo Isusa čovjekom ili nas, da ga pretvaramo u sebe tek tako, već on pretvara nas u sebe. Oslobađa nas naše slabosti, naše ograničenosti i zloće. Neka nas Isus na prvoj svetoj pričesti kad dođemo oslobodi te diskusije. Ona nije od Boga. Ta rasprava je od zloga. I nemojte, molim vas, dragi vjernici, vi znate koliko vas volim. Vi znate koliko vas poštujem. Nemojte raspravljati o tom. Već Isus je ovdje u centru. Isus je važan. I on, njega mi trebamo. I za njim mi žudimo i vapimo. Dođi, gospodin Isuse, kod kuće sam. Čuo sam glas tvoj. Otvaram ti srce. Sjedini se sa mnom. Sjedini se s mojim bratom. Sjedini se sa cijelom mojom crkvom. I tu Isus ulazi svečano i donosi blagoslov. Sjetite se kad Gospa u Međugorju nas potiče, ljubite svetu misu. Ljubite svetu pri Isusa u svetu priče, klanjajte mu se, častite ga, zahvaljujte mu, slavite ga. I ko klekne pred Isusom i ponizno ga slavi, on zna kako će ga primiti. I dobro je rekao i Zvonko i Fratomislav, odredit će naša duša, naša ljubav, naše položaje, hoćemo li kleknuti, hoćemo li sklopiti ruke, hoćemo li, dakle, ponovno poslije pričesti ostati klečeći u molitvi i zahvaljivanju ili ćemo izići iz crkve kao da se ništa ne dogodilo. Pričest traži od nas promjenu naših života i uvijek upitati gospodine što hoćeš da učinim. Gospodine, evo ja sam te primio i moja pričest zahtjeva od mene, traži od mene da ja mijenjam moj život. I upravo Bog mi daje snagu da ga promijenim. Dragi vjernici, o misli treba puno čitati, razmišljati. Isusu u presvetom sakramentu se treba puno klanjati i častiti ga, veličati ga s anđelima i svecima, jer ni na čemu, kažu sveci, nam ne zavide anđeli, već na pričest. Na križu kojeg možemo prihvatiti svoje bolest i kušnju i na pričesti kojeg možemo sjediniti se preko koje se sjedinuje svojim Bogom. To je vrlo važno da to shvaćamo i prihvatimo ta načela, da u poniznosti i jednostavnosti srca Euharistiju primamo jer bez nje ne možemo. Spomenuo je Padre Pio Zvonko. I Padre Pio je rekao, bilo bi lakše za svijet preživjeti bez sunca nego bez svete mise. Eto, to je problem. Zašto ljudi ponovno traže, gubimo jer ne radimo nedjeljom? A što će se dogoditi ako mi pogazimo tu zapovjed Božju i crkvenu i pretvorimo nedjelju u radni dan? Za tu nakanu i na tu nakanu trebamo moliti da oslobodimo nedjelju od takvog pritiska i zloće ljudi, površnog shvaćanja. Ja želim izmoliti od gospodina da imamo čisto srce i da sveta priča bude sjedinjenje naše s našim Bogom i da nas ona podiže, mijenja, posvećuje i blagosliva. Gospodine Isuse, pruži svoje božanske ruke iz tabernakula, iz tog svog božanskog srca ovdje na zemlji i nek poteče tvoj mir i blagoslov na sve nas. Daruj mir svim onima
koji se svađaju ili možda pitaju mogu li se pričestiti ovako ili nedostojno. Nikad nisam dostojan, Gospodine. Uvijek mi treba tvoja ljubav, tvoje oproštenje. Nikad nisam, Gospodine, spreman. Uvijek sam nespreman za tako uzvišeni sakramljat. Zato te molim, nek nedostaje tvoj blagoslov. Prati nas svojim blagoslovom i svojom milošću, da postanemo dostojni štovatelji, zaljubljenici u svetu pričest, u tvoje božansko sakrament, tvoj božanski sakrament ovdje i sada. Gospodine, daj da budemo vjerni štovatelji i pričesnici, sudionici svete mise. Amen. Hvala vam, fra Jozo, i na večerašnjem sudjelovanju u našoj emisiji. Vidimo se ponovno za tjedan dana u sljedeću srijedu. Srdačan pozdrav. Hvala vama, od srca pozdrav svima. Zamolio bih režiju da nam pusti pregled dana, da vidimo što se danas dogodilo u crkvi i onda ćemo, imam jedno još zanimljivo pitanje za fra Tomislava na kraju, ali nakon ovog priloga. Papa Franjo na općoj audijenci nastavio je niz kateheza koje govore o molitvi. Ovoga puta posebno se razmatralo o tajstva stvaranja. Sveti Otac je kazao kako prve stranice Biblije nalikuju na veliku pohvalu stvaranju, u kojem se neprestano potvrđuje dobrota i ljepota svega što postoji. Bog svojom riječju poziva u život i svako stvorenje započinje postojati. Riječju odvaja svjetlo od tame, izmjenjuje dan i noć. Izmjenjuje godišnja doba. U ovoj šumi izobilja, koja munjevito pobjeđuje kaos, kao posljednji se pojavljuje čovjek. I ova pojava izaziva neizmjerno klicanje koje donosi zadovoljstvo i radost. Papa Franjo dodaje kako je čovjekova molitva usko vezana s osjećajem zadivljenosti. Čovjekova veličina je gotovo beskonačno mala ako se usporedi sa svemirom. Njegova najveća postignuća čine se kao nešto zaista maleno. Ipak, čovjek nije ništa. U molitvi se snažno ističe osjećaj milosrđa. Ono što postoji, ne postoji slučajno. Povezanost s Bogom je čovjekova veličina, njegovo ustoličenje na prijestolje. Po prirodi smo gotovo ništa, ali po pozivu smo djeca velikoga kralja, rekao je Papa Franjo. Akademski zbor Palma nastupio je prvi puta u Bazilici Presvetog srca Isusova u Palmotićevoj ulici nakon razornog potresa. Povod je bio snimanje dugometražnog dokumentarnog filma koji će upravo govoriti o stradanju ove bazilike u nedavnom razornom potresu. Među ciglama i prašinom, u ruševinama odjekivali su koralni napjevi poznatih crkvenih pjesama koji su se ovdje izvodile u redovitim okolnostima. Zbog brojnih oštećenja, posebice urušavanja stropa, bazilika do daljnjega neće biti u uporabi, no unatoč svemu nije izgubila svoju ljepotu i šarm. Izrađuje se kip svetog Nikole Tavelića, prvog hrvatskog kanoniziranog sveca, koji će biti postavljen u Jeruzalemu, mjestu u kojem je sveti Nikola Tavelić preminuo mučeničkom smrću. Ovo djelo rad je akademskog kipara Vida Vučaka, veličine više od 2 metra, a upravo ovih dana izljeva se u bronci. Šibenski samostan Franjevaca Konventualaca i nacionalno svetište svetog Nikole Tavelića čuvaju najstariju poznatu svečevu sliku, pred kojom bi se u nedjelju 21. lipnja trebalo održati i središnja proslava jubileja 50 godina Tavelićeve kanonizacije. Evo, fra Tomislave, sami ste komentirali i vi sudjelujete u ovome izradi ovog ekipa. To je velika stvar za Hrvatsku. Velika stvar, budući da evo u 50. obljetnici kanonizacije prvog hrvatskog sveca Nikole Tavelića ove godine u mjesecu studenom, baš na sam njegov blagdan, 14. studenoga, u predvorju dvorane posljednje večere na Sionu u srcu Jeruzalema. Evo, ako hoćete, baš tamo gdje nastala Euharistija i sveti red, bit će postavljen kip našeg sveca, gdje nema nijednog drugog obilježja, niti nikakve druge ploče. Stajat će lik svetog Nikole, koji je živio ondje
na Sionu i upravo iz vjere u Krista gospodina, ponesen vjerom u taj u križ Kristov, neustrašivo je otišao propovijedati i mučenički je završio svoj život. Tako da evo sad ste meni iznenadili ovim prilogom. Pratit ćemo to sigurno još u više navrata. I evo moje posljednje pitanje za kraj. Kad su se također javile neke razmirice, odnosno u javnosti i rasprave oko toga, oko uskrate pričasti. Dakle, sjetimo se, to je bilo ono razdoblje prije donošenja Istanbulske konvencije. Da li treba vjernici, odnosno političarima koji su tada glasovali za nešto protiv čega je crkva bila uskratiti pričast. Kako se postaviti u takvim situacijama? Znate, vrlo se lako netko može razbacivati osudama i donositi neke stavove koji su kategorički i uskraćivati nekome pričast. Mislim da je to prvenstveno pitanje savjesti. Daleko od toga da ne postoji određena odgovornost i crkvene vlasti, ali isto tako i pojedinih vjernika, ali bacati se ili nabacivati paušalnim izjavama mislim da je jako opasno zbog toga jer srećom u ljudsko srce nitko ne može vidjeti osim Bog. S druge strane, ja evo imam iskustvo, ako hoćete baš iz ispovjedaonice, i to često svjedočim, da ja u ispovjedaonici nikada nisam susreo lošeg čovjeka. Nego uvijek vidim čovjeka koji ima određene mane, ima propuste, ima grijehe s kojima se ne miri. Zato se je došao pokajati, želi sazdati jedno zajedništvo i očišćen, pomiren i s crkvom i s Bogom, dakle, pristupiti blagovanju svete pričesti, odnosno sakramenta sveto tajstva. Zato bih rekao konkretno odgovarajući na vaše pitanje, mislim da to prepustimo Bogu, ali isto tako i crkvi. Neka ona bude ta koja će donositi sudove. Kod nas se to dogodilo nije, prema tome nema ni potrebe da upiremo prst jedan u drugoga jer ne znamo što se u čovjekovu srcu zbiva. Hvala vam na ovom odgovoru. Na sudjelovanje ove emisije, ova tema je doista bila, možemo reći, vruća. Nadam se da smo uspjeli nekako možda ohladiti, čak možda i sagraditi neke mostove između ovih dviju strana koje se suprotstavljaju i da se zapravo dobije ova poruka koju šaljemo cijelo vrijeme da se radi o zajedništvu. Znate kako, u crkvi nema dvije strane. Ja bih čak opravdao i jedne i druge. Znate, svi se trude oko svetog i svi se trude da bude dobro. I onda u tom svom žaru da se dobro vrši, možda se dogodi da netko i pretjera. Ali mislim da su nakane dobre, gdje je svima stalo i do dobra i do svetosti, samo ipak moramo u sve to ukomponirati i brata, i to onog živog, konkretnog bližnjeg kojega se ne može samo tako prekrižiti, etiketirati ili odbaciti. To Isus sigurno nikada ne bi učinio. Hvala vam na ovom zaključku. A vas, dragi gledatelji, pozivam da ostanete i sutra. Dakle, uz Laudato izdvojeno u 20 sati vodi kolegica Mirta Marinić. Ponovno su na redu aktualne teme. Budite s nama svakoga dana od ponedjeljka do subote. Laka vam i blagoslovljena noć.